No, sad da će se ovo desiti. Da, ovdje kak ste mi. Ovdje, ovdje. I evo nas danas novo video, novom klipu, danas idemo na jedan novi izlet na obronke Vlašće. Sa njegove istočne strane idemo posjetiti njegov vodopad Zastavac, koji već imam dužu želju da ga posjetim, međutim nije bilo prilike. Danas ću iskoristiti ovu priliku da idem, iako vrijeme nam nije baš najbolje oblačno, javljaju moguću kišu, ali u svakom slučaju opremljeni smo dobro, tako da tu ne bi trebalo biti problem. I evo nas, stigli smo na početnu destinaciju, sada krećemo lagano prema vodopadu Zastavac ili drugo ime moje Kozice. Ne bi trebalo imati nekog drugog pješačenja. Bilo nam je u početku prilikom dolaska vamo krenula pada kiša, međutim ovdje je već finije vrijeme, ne pada, čak i sunce malo progrijava, što je jako dobro. Ovo će biti pomalo čak izazov, jer zbog Ramazana nismo hodali neki mjesec i pol dana, tako da bi moglo poprilično biti možda malo i naporno, ali se nadam da neće biti. Priroda je poprilično lijepa, pomalo drugačija u odnosu na istočnu, odnosno na zapadnu stranu Vlašića. Južno, kako smo navikli. Ove gore kuće su vjerovatno područnu u kakvoj strani. Čak malo i djeli ukus ova lijeva. Evo nam lijepo sunce progrijava, grije nam u lijeđa, što nam je dodatni motiv ili satisfakcija da nastavimo dalje. Sviđa nam se priroda do sada, idemo većinom makadamskim putem koji je dobar. Ovdje imamo jedan most sa vikendcama, jako lijep kamen.
prilično blizu kod legendarnog Robinzona, da se nadamo da ćemo imati priliku da ga upoznamo, uslikamo sad sa njim, možda koju progovorimo. Ovdje se račva ova rijeka na dva dijela, s desne strane jedna pritoka, ima jako lijep vodopad kojeg bi sad mogao otići, čak i da vidim izbliza, jer mi se čini jako lijep. Vrijeme je jako lijepo, nema sunca, nema kiše, a poprično je stvarno na neki način, ali nije strašno. Sada je samo pitanje kako onda proći na drugu stranu, da dođem gore, a da ne upadnem u vodu. Možda se stati ovdje. Evo na drugoj strani. A ovo gore što vidim je zaista prelijepo. Pokušat ću da dođem što bliže. Mislim da se čak i ovdje može poprilično dobro snimiti i vidjeti. Znao sam da će se ovo desiti jer je poprilično klizalo. Negdje neću upasti. Ovo je dolaz. Evo ga. Pa evo neću. Visok je neki 7-8 metara sigurno. A sad će opet problem se vratiti. Sada sam poprilično zaostao za ostalima, tako da se mora potruditi. Ali jednostavno nisam mogu da ne vratim i da vidim ovaj vodopad. Jer ko zna kada će opet ovdje prolaziti. Štapuj! Ne vidim. Ništa znači da su baš daleko otišli. Ne znam, stići će ići nekako. Ovo je taj jedan od Robinzonovih bazena, odnosno ribnjaka. A tu su i ostali. Ipak nisu daleko otišli, napravili su pauzu. Evo i našli smo Robinzona Kotiće, kako da sidimo sa njim sada pozdrav. Ovo je njegov raj. Poštovanje, kako ste? Dobre, kak ste vi? Ima u mene rođak u mene. Da nismo rođak. Pa ja. I evo završili smo pauzu. Bili smo kod Robinzona. Usput smo, barem ja uzeo dvije ribe za panijeti. Da vidimo kakve su. A sada nastavljamo dalje put. Prema vodopadu. Koji se čini ne toliko više daleko, ali sigurno imamo još neki pol sata do sata na vodi. Ovdje ima isto lijepo se skala. Ovdje imamo jednu patku.
pazite ovog prizora i vode na sve strane. Ovdje imamo jedan manji slap koji prolazi put. Dakle, sam mislio da put do ovog vodopada kraći, zapravo sam se prevario jer već hodamo neki 2 sata sigurno. Tako da baš nije toliko jednostavno, čito vrijeme se penjamo. Ima neki uspon, ide se makadom, ali kako jedan duži vremenski period, mjesec i po nisam duže hodao, već se predstavljam blagi napor. Tako da ako se odluči krenuti, treba biti ipak malo spreman. Ovaj dio ovdje preli kao da smo u nekim Alpama. Vidite. I evo ga, stigli smo. To je taj vodopad. Ipak će nas kiša otjerat, ne možemo ovdje uživati. Ovdje počeo poprilično da pada, ali barem smo vidjeli ovu ljepotu. Evo nas u lovačkom šadrovanu, Babina Luka. Tu ćemo malo posjetiti od Marta. Vratili smo se da malo bolje snimim ovo jer je sunce progrijalo i da se uslikavam. Ima visine preko 30 metara kad se saberu ova 2. Zaista izazovno doći do njega, pošto je voda jaka, samo na par dijelova se može preskočiti. Pomalo je avanturistički kao na Jelovsku recimo, ili na Zrimačkom kad smo se penjali gore iznad onoga vodopada. Mora se biti malo oprezno, spretno, ali je vodopad top. Jedan od ljepših sigurno koji sam vidio, dosta posjeća na Blihe, s tim što je dosta manji, mislim, na količinu vode, a visinom se može tu negdje. Idemo sada se vratiti dole do one kuće, lovačke, šta je ono bilo, pakove stvari, lagano se vraćati kuće, sada je već 5 do 1, što znači da ćemo kod auta biti negdje oko 3 sata, pola 4. Sve zavisi kakvim se tempom budemo vraćati. Kiša je na kraj prestala, čak je se malo i razvedrilo, što je dobro. Tako da nećemo imati problema.
na povratku nas, evo ipak uvrtla blaga kiša, trenutno nam dolazi sa leđa, međutim je strašno sjetne, a mi smo već vjerovatno na pola puta do ovog, tako da ne bi trebalo puno nešto popisati.